Strašna vijest, strašna vijest, strašna vijest. Nas je pogodila sve jučer, znači misli smo da je nekakav meniskus od mjesec dana kad ono jučer magnetska rezonanca šest mjeseci. Minimum, strašna vijest za nas, za, za momka, jednog krasnog mladića, jednog velikog radnika, jednog velikog profesionalca, jednog našeg gode mladića iz Dugopolja. Jednog mladića koji je znači, bio jedan mladi reprezentativac Hrvatske i koji je ima jednih fantastični, fantastični početak sezone da i to kažemo. Ja mu želim i ovim putem oporavak šta prije i uz poruku da ga čekamo kako ga nadomjestiti sigurno da je bi jedan od naših glavnih igrača, međutim nadomjestit ćemo ga s, drugim, s drugima. Fali i koasi nažalost ta ozljeda zloba protiv rijeke ta je starška rabota sa leđa je bio prilično ovaj, poguban za njega i za nas, tako da ga nema još. Mi smo pokušali nešto malo ranije da se vrati, ali to nije moglo proći, tako da će sigurno još jedno desetak dana minimum pauzirati. Ne, neću ponavljati ono što sam nedavno rekao, svi bi mi voljeli da možemo, međutim ne možemo i treba se pokriti onim što imaš i pokušati izvući maksimum iz toga. po Ivanu Kataliniću sve najbolje, to je veliki trofejni trener. S Hajdukom je postigao povijesne, povijesne uslu, ove, o, uspjehe u Ligi prvaka i svaka mu čast na tome. E, sigurno smo mi favoriti, od toga ne treba bježati. E, pokazao sam momcima detalje sa zadnje utakmice Belupa Istre gdje je Belupo bio bolji protivnik, ali nije pobijedio, Znači protiv jedne Istre koja spada po meni među pet momčadi u Lizi. Znači za razliku od prvog ovdje kola kad su igrali sa Splitom, e, ovo je sad skroz jedna druga ekipa. Jedna ekipa koja e, ima naprijed jedan kapacitet od 3-4 igrača koja mogu mogu ovaj, uteći, koja mogu dati gol, koja mogu napraviti opasnost, imaju Čanadžiju, jednog mladog reprezentativca u sredini odličnoga. I jedna ekipa koja može biti nezgodna. I sad ide ona priča da to opet ovisi sve o nama, da smo mi ti koji se trebamo nametniti i napravi sve da što prije riješimo utakmicu našu koristu.